Hvala vam puno na odazivo. Dakle, sazvali smo konferenciju za tisak, mi Hrvatski suverenisti, da vas upoznamo i hrvatsku javnost kako smo doista iskreno zgroženi sa nasiljem koje se događalo na našim hrvatskim autoputu, na našem hrvatskom autoputu, na javnom prostoru i sa svim implikacijama koje se igrom slučaja i Božjom voljom i srećom nisu dogodili. Takav slučaj i takav izraz eksploziju, vulkansku eksploziju nasilja do sad u Hrvatskoj nismo imali od možda ranih 90-ih prema unutar tog navijačkog miljeja, sportskog, i smatramo da upravo ovaj sabor i saborski odbor za unutarnju politiku i vidjet ćete kasnije odbor za obitelj, sport i mladež mora raspravljati, zahtijevat ćemo da se održe tematske sjednice o tom pitanju, da hrvatska javnost i svi mi budemo u potpunosti izvješteni ko je sve propustio učiniti obvezne, dužne radnje da ne dođe do takve eskalacije javnog nasilja na hrvatskom prostoru, na hrvatskim cestama, gdje se ugrožava nebrojeno mnogo nevinih ljudi, kako putnika, namjernika, trgovaca, konobara, policajaca, mladi ljudi, obitelji. I obavijestit ćemo vas, dakle, da ćemo upravo od odbora za nacionalnu sigurnost i unutarnju politiku zatražiti svih kolega da traži od nadležnih institucija da nam dođe ovdje u sabor apsolutno dati izvješće o svemu, od HNS-a, uprave Hajduka Dinama, do policije, ravnateljstva policije, da u konačnici razriješimo misterij zašto je 16 policajaca bilo ugroženo životno i nasuprot tome zašto je toliko mnoštvo mladih ljudi toliko frustrirano, agresivno, nasilno nastupilo, zatvarajući promet na autocesti i ugrožavajući živote i zdravlje svih ljudi i imovine na benzinskoj pumpi. To se više nikada ne smije dogoditi i mi moramo znati tko je pogriješio i zašto je to učinjeno. I taj ko je to učinio, propustio učiniti, mora snositi odgovornost.